Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, u nastavku donosimo sljedeće vijesti. Virovitičani slave blagdan Svetog Roka, zaštitnika Virovitice. Procesijom gradskim središtem i Svetom Isu u dvorištu Župne crkve Svetog Roka obilježen i 787. rođendan grada. Umjesto čestitke za dan grada Virovitičanima poskupljuje odvoz otpada, upozoravaju oporbeni vijećnici u gradskom vijeću. Kažu da vladajući nisu prihvatili njihov prijedlog da grad iz proračuna nadoknadi povećanje naknade socijalno ugroženim skupinama. Od kulture do sporta i zabave. Rokovo se nakon prošlogodišnje epidemijske pauze vratilo u Viroviticu i donijelo 4 dana zabave. Blagdan je Svetog Roka, zaštitnika Virovitice. Virovitičani tako danas slave 787. rođendan svoga grada, a uz brojne kulturne, sportske i zabavne manifestacije u Župnoj crkvi Svetog Roka služena je sveta misa koju je predvodio fra Robert Perišić, nekadašnji virovitički župnik i gvardijan. Brojni vjernici koji su sudjelovali u procesiji gradskim ulicama iskazali su duboko poštovanje tom svecu te naglasili zašto se baš mole tom nebeskom zaštitniku Virovitice. Svečanom procesijom ulicama grada i Svetom Isom brojni Virovitičani i ove su godine proslavili dan svog nebeskog zaštitnika, Svetog Roka. Ovaj svetac Rimokatoličke crkve živio je u 14. stoljeću, a zaštitnik je od kuge i kolere. Upravo je on u vrijeme epidemije koronavirusa jedan od onih kojemu se mole Virovitičani. Zaštitnik od bolesti, od potresa, od svega zla koje se dešavaju u ovo vrijeme. Gledajte vi, sad mi u Virovitici nemamo puno zaraženih, jel tako? To je bilo, zavjetovali su Sveti Rokije, zaštitnik od kuge, jel? I od raznih bolesti. Pa se mi molimo tako njemu i eto, svake godine malo to bolje obilježimo. Nekadašnji dugogodišnji virovitički župnik i gvardijan fra Robert Perišić, koji je predvodio svetu misu, u propovjedi je naglasio i pozvao vjernike da nasljeduju Svetog Roka konkretnim dijelima ljubavi prema bližnjemu, kao i da mole za sve bolesne i napuštene. Sveti Rok je zaštitnik grada Virovitica i svih nas. Evo, posjećujemo na ovaj današnji dan crkvu, molimo za zagovor i za zaštitu naše obitelji, za svih nas, eto da nam Bog prosvjeti pamet i da učini da i današnji dan budemo sretni, zadovoljni. Tradicionalno Virovitičani su se zavjetovali 1757. godine nakon ovog velikog potresa koji je stvarno uništio Viroviticu do kraja, zaštitniku Svetom Roku kako bi nas sačuvao od daljih potresa i dalje nevolja. Ono što tradicionalno radimo svake godine, da evo na Roku održavamo misu, imamo procesiju u ulicama grada, kako bismo i na taj način molitvom i evo i na neki način se zavjetovali dalje da nas Sveti Rok čuva od svih onih nevolja, a naročito od potresa. Zbog epidemije koronavirusa prošlogodišnja procesija nije održana, pa su ovogodišnji nastavak tradicije koju Virovitičani održavaju povodom rođendana svog grada vjernici s nestrpljenjem čekali. Ove godine to je 787. rođendan, a osim svečanog dijela tu je i onaj zabavni, manifestacija Rokovo. Vidi se koliko fali zapravo nakon ovih, ja bih rekao, što smo često bili doma, u ono, kućnoj izolaciji, koliko ljudima zapravo fali ovoga i međusobno i druženje, međusobno pričanje i tako dalje, tako da su ove ulice grada od juta do maka pune šetača, ljudi izlaze, znači imamo sve za svaku generaciju nešto i program koji je u okviru Rokova napravljen je upravo da bude na području cijelog centra grada, tako da evo i s te strane na neki način omogućavamo Virovitičani da upoznaju i sam svoj grad. A svi su to mogli učiniti protekli vikend i pronaći nešto za sebe. Manifestacija Rokova završava večeras ponoćnim vatrometom, a do idućeg Rokova Virovitičani se nadaju da će ih s neba čuvati njihov istoimeni nebeski zaštitnik. Današnju proslavu Dana grada Virovitičanima kvari povećanje naknade za odvoz otpada. Ustvrdio je to u petak nakon svečane sjednice gradskog vijeća na konferenciji za novinare Vladimir Besek, vijećnik Domovinskog pokreta u Virovitičkom gradskom vijeću, a govorio je u ime koalicije Domovinskog pokreta, HSU-a i Mosta.
Upozorio je da je povećanje naknade za odvoz otpada građanima prava čestitka, po kojoj su cijene pojedincima veće i do 80% u odnosu na prijašnje iznose. Besek naglašava da je naknada povećana svim građanima i više nema socijalnih kategorija, nezaposlenih i staračkih domaćinstava. Koalicija Domovinskog pokreta, HSU-a i Mosta na prošloj sjednici, kaže Besek, predlagala amandman da se rashodi za postrojenja i opremu u gradskom proračunu smanje za 3,5 milijuna kuna, a rashodi za tekuće donacije povećaju za isti iznos kako bi se time mogao pokriti taj iznos potreban za socijalne kategorije građana. No amandman im nije prošao, pa će povećanje naknade, napominje, najviše osjetiti najugroženije skupine građana. Prosječno jedno domaćinstvo, evo staračko ću uzeti za primjer, jedna susjeda mi je dostavila, dakle njezin račun za odvoz smeća, dakle za floru, za mjesec lipanj je bio 34 kune, sad po novom cjeniku najniža tarifa je 62 kune, to je povećanje 88%. Da su se ova sredstva izdvojila, koje su mi dakle htjeli preko amandmana, da se izdvoje ta sredstva, da se prebaci sa dakle, ulaganja postrojenja i opremu na tekuće donacije, mi bi zapravo imali situaciju da bi svi ti troškovi koji će sad ostati ove socijalne kategorije, dakle nezaposleni, staračka domaćinstva, dakle domaćinstva sa malim prihodima, oni bi bili svi anulirani jer bi grad mogao pokriti te troškove koje sad Flora, dakle po direktivi EU mora nametniti, dakle ne može više biti razlike i privilegirane skupine, međutim tu je grad treba uskočiti. Zaraza koronavirusom potvrđena je kod novih 46 osoba u Hrvatskoj u protekla 24 sata, a Nacionalni stožer civilne zaštite potvrdio je kako su preminule dvije osobe. Ukupno je u Hrvatskoj aktivno 1718 slučajeva zaraze, 212 pacijenata je na bolničkom liječenju, od čega ih je na respiratoru 24. Nakon prošlogodišnje epidemijske pauze, tradicionalna manifestacija Rokovo vratila se na Virovitičke ulice. U gradskom središtu od petka se održavaju brojne kulturne, sportske i zabavne priredbe od izložbi koncerata do uličnih turnira. Sve to privuklo i mnoštvo posjetitelja koji su jedva dočekali zabavu i druženje. Tradicionalnim defileom gradske glazbe i mažoretkinja počelo je još jedno Rokovo. Manifestacija kojom Virovitičani slave Dan grada nakon jednogodišnje epidemijske pauze vratila se u gradsko središte. Grad je pun ljudi, što mi je jako drago, svi se drže razdvojeno jer smo namjerno zato zatvorili promet da ima mjesta za tu socijalnu distancu, a ja bih rekla da je Rokovo zaista sigurna manifestacija, se dešava na tako velikom prostoru, a svi programi su na otvorenom. Na otvorenom su organizatori pripremili 4 dana raznovrsne zabave. Ovogodišnje Rokovo ponudilo je za svakoga ponešto, od koncerata do izložbi i sportskih turnira. U Virovitici su se na Rokovu, među ostalim, okupili i oldtimeri iz cijele Hrvatske. Zadovoljni smo uistinu odazivom naših prijatelja iz ostalih oldtimer klubova, jer ih imamo uistinu iz svih krajeva Hrvatske. Za sada imamo nekakvih stotinjak automobila i 30 do 40 motora. Malo sam ovdje, ne malo, nego sam iznenađen jako. Puno automobila, puno ljudi i to je lepo. A to je najvažnije u tim susretima, druženje sa ljudima. Ja poznam puno ljudi iz ove branže Citroena, ali i drugi, vidimo se. I to nam je sad falilo, svima nam je to falilo, godinu dana i više, ne? Baš zbog epidemije koronavirusa koja nas je posljednjih godinu i pol zatvorila u kuće, svi posjetitelji ovogodišnjeg Rokova jedva su dočekali priliku za zabavu i druženje. Viroviticu inače u dane Rokova i prije korone je znao posjetiti 50 do 60 tisuća ljudi. Je prodefilirao kroz Viroviticu tih par dana. To je za naš mali grad ogroman broj. Evo, mi se trudimo svake godine da program bude bogatiji, raznolikiji, jači i bolji. I moram priznati da vidim da to ljudi i prepoznaju. Sve više imamo posjetitelja izvana
i čak i u ovoj korona, ajmo reći godini, ako malo se provozate Viroviticom, vidjet ćete hrpu stranih registracija. Najviše nam je nedostajalo druženje sa prijateljima, nedostajalo su nam koncerti, nedostajala nam je muzika, nedostajalo nam je sve moguće ovo za igranje, jel tako? Pa da, uglavnom sve nam je nedostajalo. Društvo je dobro, pa volimo malo pogledat, lijepo je ovdje u Virovitici, malo obići dvorac i lijepo je uređen park, tako da ono, ovo nam je dobra izlika da izađemo malo van iz svojih kuća. Sviđa mi se. Jako mi je drago da ljudi imaju mogućnost nešto izložiti i prodati, a za Viroviticu je bogatstvo. Mislim si, korona i sve, u zadnje vrijeme imamo previše žalosti. Umjesto žalosti, veselje je na Virovitičke ulice i ove godine donio tradicionalni 10. po redu Virovitički ulični festival. 10. jubilarni, nikad luđi, nikad bolji, nikad veseliji. Neki od izvođača su Los Flacos, kombinacija Velecuela Hrvatska, El Krik Varaždin Drežnik, Kesteri Papaja i Samobora, Klan Uludek i ostali, puno ih je. Uz ulične zabavljače, zabave nije nedostajalo niti na dvije pozornice na kojima su se tijekom vikenda izmjenjivali grupa Silente, Mejaše i Klapa Rišpet te Zabranjeno pušenje. Manifestacija završava večeras koncertom domaćih rokera, grupe Vatra i tradicionalnim Vatrometom u ponoć. Biće to vrhunac proslave 787. rođendana Virovitice. Nakon petog toplinskog vala stiže nam osvježenje. Sutra će u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu biti umjereno i pretežno oblačno s mjestimičnom kišom i grmljavinom, glavninom u prvoj polovini dana te zamjetno svježije. Ponegdje može biti izraženijih pljuskova, a lokalno i nevremena. U Dalmaciji će biti većinom sunčano, a u drugom dijelu dana izgledno je prolazno na oblačenje uz moguću kišu i neverine, osobito u unutrašnjosti. Zapuhat će slab i umjeren, u noći mjestimice na udare i jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu će na jugu puhati slabo i umjereno jugo, a drugdje bura s jakim, uglavnom podnove lebita i olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura bit će od 16 do 21, na Jadranu između 22 i 27, na sjevernom dijelu malo niža. Najviša dnevna od 20 do 25, na Jadranu između 27 i 33 Celzijeva stupnja. Iako će promjena vremena donijeti znatno osvježenje od dugotrajnih visokih temperatura, biometeorološke prilike će na području cijele zemlje ostati nepovoljne. U kontinentalnim krajevima i na sjevernom Jadranu nepovoljne prilike bit će posljedica nestabilne atmosfere, a na južnom Jadranu još uvijek visokih temperatura. Takve vremenske prilike mogu pojačati tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici, a kod meteoropata izazvati pojavu glavobolje i pojačane razdražljivosti. Svima se stoga savjetuje izbjegavanje suvišnih napora, a kroničnim bolesnicima i redovito uzimanje propisane terapije. U srijedu je izgledno postupno razvedravanje sa zapada, no još ponegdje uz kišu, osobito u Dalmaciji gdje u prvom dijelu dana može biti i neverina. Ujutro će na kopnu mjestimice biti magle. Od četvrtka meteorolozi najavljuju uglavnom sunčano, većinom u unutrašnjosti, povremeno s umjerenom naoblakom te uz malu vjerojatnost za pokoju pljusak. Vjetar će na kopnu uglavnom biti slab. Jutarnja temperatura još će se malo sniziti, a dnevna od četvrtka na kopnu i na sjevernom Jadranu bit će u porastu. I bilo je to sve u današnjem pregledu vijesti s vašeg područja. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji, i do sutra. Lijep pozdrav!